Emisiju Hrvatska košarka donosi vam Favbet. Dobar dan poštovani gledatelji, dobrodošli u novu 13. emisiju 7. sezone Hrvatska košarka u ambijentu Tomislavovoga trga. Nakon Božića uoči nove godine. Atmosfera je prekrasna i sve je nekako ružičasto, kao što je manje više bila i ova sezona kada gledamo pogotovo hrvatsku košarkašku reprezentaciju. Naš gost ovoga puta bit će Josip Sesar, pa ćemo se sjetiti svih tih lijepih trenutaka, ali ćemo pokušati jednom retrospekcijom baciti naglasak na 2023. Hrvatska reprezentacija naravno je u prvome planu, međutim govorit ćemo i o završnici hrvatskog prvenstva. Bilo je krasno u Zadru i u Splitu, baviti se hrvatskim kupom Krešimira Ćosića i dodirnuti sve važne elemente. Svakako čestitamo svima onima koji su ostvarivali lijepe uspjehe ove sezone, pa i ovaj zadnji u regionalnoj ligi. Svakako pozdravljamo veliku partiju košarkaša Zadra. Mi ćemo na početku razgovarati sa Josipom Sesarom. Teme su razne, ali prije svega ono što je bilo u Turskoj, to je zaista bilo prekrasno i naznak najava onoga što će sada biti, a to je početak kvalifikacija za Europsko prvenstvo i dakako srpanj i kvalifikacije za Olimpijske igre. Josipe, završavamo 2023. pa ju želimo obogatiti nekim ružičastim rečenicama. Bilo je zaista i razloga, pogotovo s reprezentacijom koju si vodio. Pa ajmo malo o toj 23. Krenula je u nekom medijskom smislu teško i ljudi više ni u što nisu vjerovali i završilo je dobro. Pa dobro, ja bi tu onako krenuo već od ove situacije gdje je Aco Petrović bio izbornik, gdje sam ja bio tu pomoćnik njemu. I tu se već počela raditi neka nova priča. Aco sa mjesta sportskog direktora u tom trenutku. Već smo imali, razmišljali smo o igračima, ko može, kako može, koji stil igre i to. Tako da tu smo već bili pokrenuli to. Onda odlazak Ace sa mjesta sportskog direktora i izbornika. Moj dolazak na mjesto izbornika bilo je medijski onako turbulentno i teško, međutim to su stvari, svaki ima pravo razmišljati o nečemu i svaki ima pravo i izreći neke stvari, pogotovo kad se radi o reprezentaciji gdje mi svi to uzimamo kao nešto naše. Tako da, međutim, došao je taj 6. mjesec, napravili smo dobru priču, stavili smo igrače koji su bili dostupni u tom trenutku. Te predkvalifikacije za eurokvalifikacije smo odradili na pravi način. Tu smo napravili jezgru i igru za taj kvalifikacijski turnir za Olimpijske igre gdje su nam se onda priključila ta 4 igrača koji su se jako dobro uklopili u sve to sa svojom kvalitetom igračkom, a prije svega i ljudskom, gdje su oni postali kao prave vođe ovim ostalim igračima koji su već prihvatili taj sustav i mislim da smo prije svega ponašanjem, ono što mene veseli tom atmosferom unutar ekipe, unutar reprezentacije, napravili veliki posao, a na kraju možemo reći možda i posljedično da je došao i taj dobar rezultat.
Dobro, mene zanima jedna stvar, a nije ulagano izvući u razgovorima, emocija. Što se tebi događa kada, znam da si inače dovoljno čvrst, ali ipak vjerojatno ne voliš pročitati neke napade koje naprosto ne zaslužuješ. Kako se osjećaš u tim trenucima, a to su bili oni početni trenuci? Ma ja nemam tu problema, iskreno. Ja sam te neke stvari proživljavao dok sam u igračkoj karijeri. Znači prošao si. Tako da sam prošao to, tako da sad u ovom trenutku apsolutno nemam nikakve dileme ni dvojbe da bi ja nešto trebao mijenjati. Ja imam svoju viziju, svoju ideju koju prezentiram najbližim suradnicima u ovom trenutku, Tomasu Perinčiću i Krasiću, i jednostavno oni su tu koji sa mnom sve te stvari jednostavno stavimo to sve na stol, razmišljamo način na koji bi trebalo, kako bi trebalo. Normalno da ja kao izbornik, i na meni je u biti najveća odgovornost, uzmem stvari, odluke na sebe. Jel? Ali nemam apsolutno nikakvih problema sa tim. Navijači su uvijek navijači, neko od želje da se pobjedi, neko od želje da se bolje igra pa je u stanju nešto izgovoriti, a neko možda i od kladionice. Jel? Tako da nemam ja tu apsolutno nikakvih problema. Ja tu stojim što se tiče toga čvrsto na zemlji i niti me neka pohvala može podignuti pa da ja zamislim nešto drugačije, niti neka lošija riječ napisana ili izgovorena da bi ja trebao mijenjati svoj stav i svoju neku ideju. Dobro, Turska je po mojem mišljenju bila fenomenalna. Međutim, nećemo se sada vraćati na pobjede od 15-20 ili koliko razlike. Što je bilo najslađe tebi na tom druženju s igračima? Što je bilo možda najteže? Pa dobro, ono čega sam se pribojavao to je kratak period sa ovim igračima koji su se priključili naknadno. Iako smo mi napravili neki ritam i kad smo bili kad smo igrali u Luksemburgu tu utakmicu, kad smo bili na putovanju, oni su već ostali tu u Zagrebu trenirati sa Ivanom Perinčićem. Ta 4 igrača, mislim na Smita, Hezonju, Šarića i Zubca. I već su tu ulazili malo u taj sustav, u te napadačke kretnje i imali su neke video, neću reći analize, ali neke stvari koje smo pokazivali način kako želimo igrati i način kako bi trebali igrati. Tako da najslađe u svemu tome mi je bilo i najdraže u svemu tome mi je bilo način kako su se oni uklopili u momčad sa ovih 8 koji su bili od već mjesec dana unutra. Oni su stvarno svi disali kao jedan. Dario kao pravi kapetan je vodio ih i na večere, znao im je održati neke govore kratke u slačioni, on imao svoj dio nakon što se završi moj pred utakmicu. Na terenu je bio sjajan, tu je bio i Hezonja isto, i Smith, i Zubac koji su baš profesionalci i ljudi koji su sa voljom i željom došli odigrati taj turnir, i to je ono što je meni nakon svega toga ostalo, da smo zadržali dobru atmosferu. I ja inače kad smo krenuli odavde prema Istanbulu iz Zagreba, kad smo krenuli prema Istanbulu, rekao sam da mi je najbitnije način kako ćemo se razići nakon tog turnira. Hoćemo da se svi pozdraviti na lijep način i zaželiti sreću jednim drugima u nastavku sezone, odnosno početak nove sezone, i reći da jedva čekamo novo okupljanje, ili ćemo otići razbježati se ko rakova djeca, što se kaže. Ja mislim da smo u tom pogledu uspjeli i to mi je u svemu tome pričini zadovoljstvo. Dobro, zanima me relacija komunikacije. Na neki način kao igrač si već bio, kako se to kaže, rock'n'roll zvijezda. Bio si itekako omiljen i sada se sudaraš s igračima koji to također jesu. Kakva je ta komunikacija na početku? Imaš li određenog straha kada se prvi puta s njima dodiruješ? Apsolutno nemam nikakav strah. Ja opet vraćam se na ono, imam svoju viziju i svoju ideju košarke. Ono što je bitno, pridobiti igrača da oni to prate, da slijede tu ideju. Mi smo to u Turskoj jako dobro imali. Normalno da svaki igrač ima svoju individualnost i zato i je na toj razini karijere na kojoj je. I tu apsolutno nema nikakvih problema. Dok su god igrači velike zvijezde i veće zvijezde nego i treneri, mislim da imamo pravo se nečemu nadati, nekom dobrom rezultatu. Ja stvarno to tako smatram. Međutim, tu je trener da neke stvari koje igrači su ipak mladi, neko ima malo izraženiju tu egoističnu crtu, neko manje izraženu. Međutim, nekad hoće neko skrenuti pozornost na sebe na ovaj ili onaj način, a tu su treneri da to usmjere kako treba. I ja mislim da smo se stvarno jako dobro nadopunjavali kroz ovu reprezentativnu akciju i da je to na kraju dobro izbor.
Ovo je bila ladica psihologije, ajmo sada ladicu košarke i stručnosti na kraju krajeva. Bilo je prilično vidljivo da je hrvatska košarkaška igra postala brža, da je bilo puno više kvalitetnih pozicija. To je ono što i laik može primijetiti. Slažeš li se? Pa je, stvarno smo igrali jako lijepo. To je ono što sam rekao, sami taj sustav koji smo mi postavili u 6. mjesecu sa tom reprezentacijom koja je igrala sa dečkima koji su igrali predkvalifikacije za euro kvalifikacije. Samo smo na to nadogradili jako kvalitetne igrače, jako kvalitetne osobe. Oni su to prihvatili i meni je, ovo što sam rekao i malo prije, jako bitno je navesti igrača da on prihvati taj sustav. To su igrači sjajno prihvatili, i Zubac, i Smith, i Hezonja, i Šarić koji je, opet ga izdvajam kao kapetana i vođu te momčadi, koji je bio onako nekako spojka između visoke i centarske linije i bekovske linije, i to je on jako dobro radio, jako dobar imao prenos sa jedne na drugu stranu, puštao je loptu brzo. Treba i sad evo mogu istaći situaciju sa Hezonjom koji je ulazio iz drugog plana, koji je ulazio sa klupe, međutim jako dobro je odradio tu ulogu, tu rolu gdje je pokrenuo rezultat, pokrenuo naš napad sa svojim šuterima, sa svojom atraktivnošću i standardno dobre Zubca i Smita u defanzivnom smislu. A onda tu treba još i reći na sjajne role i Badžima, sjajne role i Filipovića, i Kapuste, 2 Drežnjaka, pa i Ljubičića kad je ulazio tako, sad da ne zaboravim, tu je bio i Perković, ali mislim da smo svi kao tim napravili jako dobar posao, i to je ono što me veseli i to je ono što očekujem i na krilima čega bi trebali to i u 2. mjesecu za kvalifikacije. Dobro, vratit ćemo se tim kvalifikacijama, ali nažalost u njima nema ovih najvećih zvijezda, osim možda Hezonje, iako uvijek je to upitno. Pa dobro, Hezonja i Smith bi trebali biti tu. Real je jedna prilično žestoka organizacija koja se može usprotiviti i onda sve pada u vodu. Tako je. Ali ajmo baš Hezonju spomenuti, gledali smo ga sada u Beogradu protiv Crvene zvezde i ne samo u toj utakmici, naprosto fenomenalan. Pa dobro, kad je krenula sezona, bilo je nije odmah imao neku minutažu i nije imao neku. Međutim, ozljedom Jabuseleja, čuli smo se tu večer, baš iskomentirali smo i rekao sam najbolji igrač kad Jabuseleja nema. Jel? Tako je bilo i prošle sezone. Tako je. U samoj završnici gdje je odigrao sjajno. Tako da u kontinuitetu već igra, evo i jučerašnja ta utakmica protiv Crvene zvezde je bio najbolji igrač. Tako da igra sjajno. Ne igra puno u driblingu, ne igra puno sa loptom, međutim sve situacije koje on rješava, koje mu se spuste dole na niskog posta, on to jako dobro riješi. Te akcije, neki setovi za njegov šut, jako dobro to rješava, pogađa u visokim postocima, tako da igra sjajnu sezonu i ja se nadam da će to zadržati i u narednom periodu. Hoće li ostati, što misliš, ističe ugovor? Pa ne znam, ovako, kroz neke priče s njim, mislim, ja znam da je on jako voli Panathinaikos. Panathinaikos, da, cijelo vrijeme. Vidjeli smo sad to gostovanje koje je bilo gore i da je to uzajamna ljubav. Međutim, nekako, Real Madrid je... Nema gore. Da, ima li iznad toga, tako da, evo. Šarić, Zubac igraju dobro u NBA ligi? Šarić, Zubac, da, igraju sjajno. Bio sam i s njima sam u kontaktu, ili izmjenimo poruke, ili se čujemo ovako. Mislim da Šariću sjajno odgovara ovaj sustav koji imaju gore, gdje lopta ide brzo, gdje nema puno driblinga, gdje je puno trčanja, i Šarić se jako dobro tu snalazi. Vidimo da je jedan, možda statistički, možda jedan od najboljih igrača njihovih. Što se tiče Ivice Zubca, to je jedan pravi centar, jedan iskusan centar, jedan pametan momak koji zna svoje mjesto, šta može, kako može, i on jako dobro nije lako sa takvim superstarovima kao što je u njegovoj momčadi, nije lako igrati. Međutim, on se tu uklopio, igra preko 30 minuta u prosjeku, ima svoje brojke i definitivno jedan od najboljih centara NBA ligi. Bogdanović stalno je u zraku, možda dođe i trade, sigurno mu baš i nije lagano u Detroitu, koja je možda i najslabija ekipa u NBA ligi. Čuješ li se s njime? Da, bio sam s njim u kontaktu. Nažalost, imao je tu ozljedu. Na kraju ljeta je dobio tu ozljedu lista, gore je opet obnovio to i produžilo mu je oporavak. Sad je krenuo, vratio je se, ima sjajne brojke odmah u startu. Bojan Bogdanović je jedan veliki igrač, pravi šuter, pametan momak, tako da normalno da mu nije lako obzirom na stanje u momčadi. Ne njegov status, nego stanje momčadi u ligi. Sigurno da kad tako dođete u veteranske godine da bi htjeli igrati i boriti se za nešto. I ja se nadam da će kroz taj trade,
ako dođe do toga, i puno se priča o tome u zadnjih mjesec dana, ako dođe do toga da će doći u momčad koja će legitimno se boriti za nešto više. Ne inzistiram, već smo pričali o tome, ali nadamo se da će se priključiti da bi mogao biti dio reprezentacije. Što je sa Šamanićem, sa još nekim strancima? Pa dobro, što se tiče Šamanića, tu trebamo vidjeti. Pitanje i njegove minutaže, koliko će igrati, šta će igrati, hoće li ostati tamo, neće ostati, gdje će biti. To su sve stvari koje onako vise u zraku. Ono što je meni bitno i na toj poziciji 4 Šamanić i Prkačin, na primjer, dobro igra. Imamo Drežnjaka Darija u Zadru koji isto dobro igra, pa ja čekam povratak Tonija Nakića koji može igrati poziciju 3, poziciju 4. Imamo Matkovića koji igra sjajno, iako ima 9 blokada neki dan. 9 blokada, mislim da je to rekord u ABA ligi. Da, igra sjajno ali ima te sitne neke ozljede. Cijelo vrijeme je u nekom problemu. Ja se nadam da će se to riješiti. Onda imamo i Antu Žižića koji igra u Efesu. Nažalost, ta ozljeda je njemu isto list, ne znam koje noge, ali nadam se do drugog mjeseca da će se i on oporaviti i da ćemo imati na dispoziciji. Dobro, samo blagi pogled u budućnost. Što misliš o odlascima u Ameriku Krajinovića i Višića? Ima li od toga vajde i što misliš kako će se tamo snaći? Vjerujem da nemaš previše informacija. Pa imam, što se tiče igre, vidim da Krajinović nema neku minutažu i to je ono što je problem. Dobar koledž, dobar ugovor je potpisao, međutim, ako nemaš minutažu, trening do određene faze je dobar. Normalno da trening ti daje puno, pogotovo trenirati sa takvim igračima tamo i taj način igre gdje je puno sve brže, gdje se traži, inzistira na nekim detaljima. Međutim, ako ne igraš, onda je to za glavu jako teško. I pitanje je onda, nakon 4 godine kad se vratiš u Europu, ta rutina igre ti nedostaje, onda opet moraš prolaziti neke stvari iznova. Tako da, definitivno što se tiče njihove životnog nekog opredjeljenja, završiti ovaj fakultet, igrati košarku, to je velika stvar. Međutim, vidjet ćemo kako će se to ostalo razvijati. Dobro, zadnje pitanje. Pričali smo prošli puta o Dončiću i Antetokounmpu, pa sada nećemo. Imat ćemo vremena o tome razgovarati, jer i sam si rekao da ti je taj drugi mjesec važniji. Sada je to već blizu. Pa dobro, taj drugi mjesec, ovo što sam rekao, možemo se nastaviti na ovo sve. Hoće li biti zdravi Žižić, Nakić, hoće li biti zdrav Matković? Definitivno znamo da neće biti Šarića i Zupca. Obećanja i razgovore od Hezonje i Smita imam da će doći tu. Na ovim pozicijama imamo Filipovića i Kapustu. Filipovića koji igra sjajno, Kapusta onako malo manje. Što se tiče pozicije beka, imamo tu i Badžima, pa Perkovića koji se diže iz utakmicu u utakmicu. Vidjet ćemo. Uglavnom ima tu dosta igrača. Vidjet ćemo i formu, vidjet ćemo zdravlje i vidjet ćemo je li ima neko ko iz nekog drugog razloga ne može. Ja se nadam da svi koji budu pozvani da će se staviti na raspolaganje reprezentacije. Dobro, završno, bila bi velika stvar kada bi 24. bila kao 23. Neću se žaliti, niti jedna izgubljena utakmica. Bilo bi sjajno, to bi značilo da smo u medalji, međutim... Olimpijskih igrama. Možemo, da, svi ja kažem uvijek, svi mi imamo nekako intimne neke želje i snove i šta bi htjeli, međutim to je jako, jako daleko. Mi smo tek nakon ovog ljeta na nekoj, možemo reći, prvoj stepenici koju smo uspješno savladali, a sad idemo kvalifikacije za Euro 24 i onda ćemo vidjeti. Sve najbolje za Božić i za Novu godinu. Svako dobro vama i vašim gledateljima. Sretan i blagoslovljen Božić i sretna i uspješna nova 24. godina. Naslanjamo se na razgovor sa izbornikom Josipom Sesarom. Otvaramo te istanbulske stranice još jedan puta sa određenim ushitom, jer tamo je zaista bilo jako lijepo. I pokušavamo se prisjetiti svih tih važnih utakmica, a pogotovo one sa Turskom. Naravno da je i ona toliko važna za svu ovu priču vezanu uz hrvatsku košarku i ovu našu emisiju koja samom tom činjenicom postaje i nadam se interesantnija. Sa velikim veseljem bavit ćemo se i onime što je bilo u 2023. sa posebnim naglaskom na zadarsko-splitsku priču koja je bila uistinu u lipnju fascinantna, pogotovo što se tiče broja gledatelja. Dakle, Hrvatsko prvenstvo, Kup Krešimira Ćosića, reprezentacija 2023. Hrvatska reprezentacija završila je godinu 2023. bez poraza, što je svakako rijetkost i dobra najava za ovu predolimpijsku.
Naši košarkaši su kroz predkvalifikacije izborili kvalifikacije za europsko prvenstvo koje počinju u veljači. Hrvatska je u skupini sa Francuskom, Bosnom i Hercegovinom i Ciprom i već sada je sasvim jasno kako će presuditi utakmice protiv Bosne i Hercegovine, ali te utakmice igraće se ipak tek kasnije, sada u veljači Francuska i Cipar. Izboren je olimpijski kvalifikacijski turnir u Ateni koji će se igrati između 2. i 7. srpnja, o tome smo već dosta opširno pričali sa Cesarom, a samo pobjednici odlaze u Pariz na olimpijske igre. Hrvatska je u skupini sa Slovenijom i Novim Zelandom, u skupini B u Ateni su Grčka, Egipat i Dominikanska republika. Prilično je jasno kako će preko Slovenije i Grčke Hrvatska morati doći do olimpijskih igara, bit će to naravno jako teško, ali i izazovno. U Istanbulu je definitivno bilo fenomenalno, pa ćemo se kratko podsjetiti kako je to bilo u susretima u kojima je Hrvatska pobjeđivala visokim razlikama. U prvome susretu Hrvatska je pobjedila Belgiju sa 86-55, reprezentaciju koju vodi naš Dario Đerđa. Hezonja je zabio 22 koša, Zubac 18 uz čak 14 skokova, a Šarić 23 i bila je to dobra najava tih istanbulskih dana. Nakon toga stradala je pod navodnim znacima i Švedska, visoka pobjeda 99-67. Jalen Smith je u tom susretu bio najefikasniji sa 24 poena, a Roko Badžim je dodao 15. Tada slijedi jedina utakmica u kojoj je Hrvatska pobjedila s manjom razlikom od 10, dakle jednoznamenkastom. Hrvatska dakle bolja od Nizozemske 89-81. Ponovno izvrsna partija Zubca, 21 koš, a Dario Šarić je imao 13 poena i 12 asistencija. Ostale su još dvije utakmice, polufinalna protiv Ukrajine, 85-70, vrlo laka izvedba u kojoj je Hezonja opet bio sjajan, 22 koša, Zubac 20 i Šarić 18. I napokon utakmica pred prepunim tribinama Istanbulske arene i pobjeda protiv domaće reprezentacije protiv Turske, 84-71. Kapetan Dario Šarić, 22 koša uz 11 skokova. Hezonja je u tome susretu dodao 16. Opširno ćemo pričati o hrvatskoj reprezentaciji i u 2024. Počev, naravno prije svega od tih kvalifikacija koje su u veljači, susreta u Francuskoj i susreta protiv Cipra. A sada kratko i o detaljima vezanim uz naše prvenstvo, hrvatsko košarkaško prvenstvo i kup Krešimira Ćosića. Košarkaši Zadra su osvojili naslov u sezoni 22-23 i u finalu su bili bolji protiv Splita. Prije svega ta perfektna atmosfera i na Gripama i u Zadru ostaće upamćena za sva vremena, potpuno pune tribine, tražila se, kako to fraza kaže, karta više, ali Zadar je zaista bio uvjerljiv. U toj posljednjoj utakmici pred svojim navijačima čak 99-62. Potpuno zasluženo, Luka Božić je ispraćen ovacijama, ostvario je MVP naslov, a u tom posljednjem susretu imao je 16 koševa, 13 skokova i 11 asistencija. Ne po prvi puta triple-double učinak. Međutim, Zadar je veliku stvar napravio protiv Cibone u polufinalu, pogotovo onom tricom Ramljaka na svom parketu za 85-82. Potom su lako u Zagrebu u domu Dražena Petrovića pobjedili Cibonu s 85-70. Zadar dakle preko Cibone do finala, dok je Split izbacio Cedevitu Junior i na kraju ponavljam još jedan puta u finalu Zadar bolji od Splita 3-0. Ove sezone Zadar će pokušati po prvi puta u povijesti hrvatskih prvenstava obraniti naslov. Vidjet ćemo hoće li to biti moguće. Kako vjerujem znate, Cibona ima 20 naslova, Cedevita 5, Zadar 4 i Split 1. Što se Super Sport kupa Krešimira Ćosića tiče, u sezoni 22-23 naslov je otišao u Zagreb Ciboni. Cibonu je tada trenirao Josip Sesar. U finalu Cibona je bila bolja od Cedevite Junior sa 86-66 u domu Dražena Petrovića, a MVP je postao Borna Kapusta. U finalu zaista velika partija, 27 koševa, 8 asistencija i 6 skokova. Prije toga Cibona je u polu završnici izbacila Šibenku, Cedevita Junior Dinamo, a opet je zapravo ključna utakmica za trofej bila
ona između Cibone i Zadra. Tada je Cibona u četvrt završnici pobjedila Zadar sa košem viška 71-70, Drežnjak je propustio realizirati posljednju akciju. Ovog trenutka Cibona ima 9 naslova kupa Krešimira Ćosića, Zadar 8, Cedevita 7, Split 5, a Zagreb 3. Pred sam kraj nekoliko riječi i o košarkašicama. Raguza je osvojila dupli naslov. Do trećeg uzastopnog naslova prvakinja države djevojke iz Dubrovnika stigle su pobjedivši u finalu Trešnjevku s 3:0. Dakle, prilično lagano, ali daleko teže Raguzi je bilo u kupu, isto tako protiv Trešnjevke, jer je ta jedna finalna utakmica išla na zadnju loptu. Što se naše reprezentacije tiče, djevojke igraju kvalifikacije za europsko prvenstvo. Velika je bila ta Fibina pauza od godine dana, ali prije mjesec dana prilično dobre izvedbe hrvatske košarkaške vrste, istina poraz na gripama protiv Španjolske 70-65, ali od aktualnih do prvakinja Europe, a kasnije su naše djevojke pobijedile Nizozemsku s 81-57. Na europsko prvenstvo ići će pobjednici 8 skupina i 4 najbolje drugoplasirane ekipe. Dragi prijatelji emisije Hrvatska košarka, to bi bilo sve u našoj 13. emisiji 7. sezone. Želim vam zaista sve najbolje u 2024. godini, prije svega zdravlja i sreće, ali i onih kvalitetnih, lijepih, snažnih košarkaških trenutaka koji će se pamtiti za cijeli život, a to bi svakako bile Olimpijske igre kao savršena nagrada. Pariz je ta nada koju očekujemo, ali ako ništa drugo, tu su i kvalifikacije za europsko prvenstvo, savršena platforma za pravi napredak i za iskorak hrvatske košarkaške reprezentacije. Pratimo i Favbet Premier ligu, nadamo se kako ćemo doživjeti ponovno zadarsko-splitske trenutke završnice finala i to je to. Vidimo se sljedeće godine. Emisiju Hrvatska košarka omogućio vam je Favbet.